malo materijalnih dobara ili njima posve oskudjevate, pa se stoga pouzdajete u Božju providnost i u dobre ljude. Vi se ne služite smicalicama mudrih ovoga svijeta, nego ste evanđeoski bezazleni kao golubovi i snalažljivi u preživljavanju. Bratstva Trsa, Franjevačkog svjetovnog reda, koji su svi višestruko su angažirani u pomoći potrebama ovoga grada. Velika hvala riječkoj nadbiskupiji koja će za ovu priliku osigurati ručak i okrepu. Izražavam dobrodošlicu svim uzvanicima i gostima koji su nam